Bok Nina, kamo si krenula? Na probu Lighthouse. Možemo s tobom, imam 33 pitanja za tebe. 33? Ajde. Hoćeš uspjet? Ajde, budem. Što si danas sve radila? Ajoj, bila kod frizera, išla na šminku, bilo dobro jutro Hrvatska, tražila odjeću za Švedsku, za danas, za sutra, za Amsterdam koji putujem. Sad sam tu, pa idem na probu, pa s probe, ponovo, na još jedno gostovanje. I u krivoj sam režiji i ovaj... Jesi ti još uvijek gubiš po televizijskim hodnicima? Uvijek. Što očekuješ od Eurovizije? Očekujem dobru, onak, kvalitetnu izvedbu. Što poručuješ svim kritičarima pjesme Lighthouse? Ha, mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje na kraju krajeva. Ko ti se pjesma sad vrti po glavi? Samo jedan život imam koji nisam htio. Kakav je osjećaj godinu dana nakon vratiti se na pozornicu Voice-a? Pomiješane su osjećaje, onako baš dosta pomiješani. Što ti se promijenilo u tih godinu dana? Pa puno toga, s obzirom da se dosta toga izredalo u jednoj godini. Pratiš ovogodišnji Voice? Jako malo, onako koliko stignem, s obzirom da sam u poslu užasno. Što si htjela biti kao mala? Pjevačica. Nedavno ti je bio rođendan, jesu li ste svidjeli darovi? Jesu, pogotovo najbolje frendice, ta je bio najbolji. Što si dobila? Dobila sam majicu na kojoj piše best friend. Pa to je slatko, imam jako. Ja za tebe jedan dar, nije Opa. Tako zanimljiv kao od prijateljice. Pa nije loš. Ali prirodna kozmetika i sjajlo za usne. Hvala lijepa, baš nemam jedan, dobro će doći. Najsretniji trenutak u životu? Najsretniji? Stan, u biti, pošto sam 9 godina živjela svaki put na drugom mjestu i sad napokon imam the home. Pjesma koju nikad ne bi pjevala? Wrecking Ball. Zašto? Pa jednostavno mi je cheesy, da budem iskrena. A najgluplji stihovi koje si otpjevala? Najgluplji? Imala sam javnu fazu kad sam zarađivala pa sam pjevala i oči boje lavande i svašta, pa je tu bilo svega svačka. I čemu se najviše veseliš u Štokholmu? Pa to je nekoj kulturi, načinu komunikacije prema izvođaču, glazbeniku, umjetniku, pogotovo, da. Koji ti je raspon glasa? Da iskreno budem, nekako baš se napterećujem tim stvarima i nisam baš totalno sigurna, ali mislim da imam onak 2 oktave, ne ništa posebno, ništa više od toga. Možemo čuti najviši? Ne. Okej. Okay. Što te izbacuje iz takta? Glupost. A tko te izbacuje iz takta? Sad mi je glupo reći, ali glupo mi reći glupi ljudi, ali glupi ljudi. Balerinke ili štikle? Ne nosim jedno ni drugo. Štikle zbog posla, pa onda će ispati štikle. Jel te promijenila slava? Ne znam šta ta riječ uopće znači. Žak ili Toni? Žak. Stigli smo na probu, je li red na tebe? Pa mislim da, mislim da bi bilo dobro da krenem. Puno ti hvala Nina i sretno. Hvala.